Rečeno im je da će postati bogovi. Umjesto toga, postali su najstrašnije oružje koje je čovječanstvo ikada osmislilo. Muškarci pretvoreni u navođene projektile. Govorimo o više od 4000 mladih japanskih pilota koji su namjerno urušavali svoje zrakoplove u savezničke brodove, ubijajući se pri tome. Taktika toliko očajna, toliko šokantna, da je zauvijek promijenila pomorsko ratovanje. Toliko razorna da je potopila 47 savezničkih ratnih brodova i oštetila više od 300 drugih. Pokazat ćemo vam kako se to dogodilo, što je te muškarce gonilo u smrt i zašto je psihološki rat koji su vodili bio jednako smrtonosan kao i fizičko razaranje koje su prouzročili. I evo nečega što većina ljudi ne zna. Priča o kamikazama nije počela s Drugim svjetskim ratom. Počela je više od 700 godina ranije, s olujom za koju su Japanci vjerovali da su je poslali sami bogovi. Godine 1274. i ponovno 1281. mongolski car Kublai Khan pokrenuo je masivne invazijske flote protiv Japana. Japanske snage bile su nadbrojem i nadmoćnošću nadjačane, suočene s jednim od najmoćnijih vojnih strojeva u povijesti. No tada se dogodilo nešto izvanredno. Oba puta tifuni su pogodili mongolske flote, uništivši tisuće brodova i utopivši desetke tisuća vojnika. Japanci su te oluje nazvali kamikaze, božanski vjetar, vjerujući da su bogovi intervenirali kako bi zaštitili njihovu domovinu. Ovo je postalo temeljni mit u japanskoj kulturi, da će u najtamniji čas nacije nadnaravne sile ustati kako bi je zaštitile. Premotajmo do 1944. kada se Japan našao u još jednoj očajnoj situaciji, onoj koja će oživjeti ovo drevno ime za svrhu koju nitko nije mogao zamisliti. Do listopada 1944. situacija za Japan bila je katastrofalna. Filipini su bili pred padom. Američke snage zatvarale su se oko matičnih otoka. Japanska mornarica bila je uništena u bitkama poput Midwaya i Leyteskog zaljeva. Njihovi iskusni piloti uglavnom su bili mrtvi, a obuka novih do iste razine trajala je godinama koje nisu imali. Konvencionalni napadi na američke nosače zrakoplova ionako su postali samoubilačke misije. Neiskusni piloti bili su obarani prije nego što su uopće mogli dosegnuti svoje ciljeve. Japanski zapovjednici suočili su se s brutalnom računicom. Ako su piloti ionako morali umrijeti, zašto ne bi učinili da im smrt nešto vrijedi? Zašto ne bi pretvorili sam zrakoplov u oružje? Ovo nije bila lako donesena odluka. Kršila je svako načelo vojnog razmišljanja prema kojemu se čuvaju resursi i osoblje za daljnje borbe. No očaj rađa inovaciju. I ono što je viceadmiral Takijiro Onishi predložio u listopadu 1944. bilo je nešto što svijet nikada ranije nije vidio. Službeno organizirani samoubilački napadi kao standardna vojna doktrina. Prva organizirana kamikaze jedinica formirana je 20. listopada 1944. Poručnik Yukio Seki, iskusni pilot od 23 godine, izabran je da predvodi Shinpu Special Attack Corps, prvu službenu kamikaze eskadrilju. Kada je zamoljen da se dobrovoljno javi za misiju, Seki je navodno rekao: "Molim vas, imenujte me na tu dužnost." No privatno je jednom novinaru rekao: "Budućnost Japana je mračna ako je prisiljen ubiti jednog od svojih najboljih pilota. Ne idem na ovu misiju zbog cara ili carstva. Idem jer mi je naređeno." Ovo zahvaća složenu stvarnost kamikazea. Nisu svi bili fanatični zeloti koji su žudjeli za smrću. Mnogi su bili promišljeni mladi muškarci, zarobljeni između dužnosti, obiteljske časti, pritiska vršnjaka i naredbi nadređenih u kulturi u kojoj je odbijanje bilo praktički nemoguće. Razgovarajmo o tome kako je zapravo izgledalo postati kamikaze pilot. Prvo, postupak selekcije. Zapovjednici bi tražili dobrovoljce, ali to javljanje dobrovoljno nije bilo ono što zapadnjaci podrazumijevaju pod dobrovoljnim. U japanskoj vojnoj kulturi
Odbijanje kada bi vaš zapovjedni oficir tražio dobrovoljce bilo je praktički nemoguće. Društveni pritisak bio je neodoljiv. Ako se niste istaknuli, obilježili ste sebe kao kukavicu pred vršnjacima i osramotili svoju obitelj. Neki piloti izvješćuju da bi oficiri jednostavno čitali imena s popisa, a od onih navedenih očekivalo se prihvaćanje bez pitanja. Iluzija izbora omogućavala je funkcioniranje sustava. Omogućavala je svima da održe fikciju da su ovi muškarci umrli dobrovoljno za cara. Nakon selekcije, piloti su prolazili specijaliziranu obuku, iako je obuka gotovo previše velikodušna riječ za ono što su mnogi dobili. Iskusni piloti dobili su otprilike tjedan dana vježbe. Novi regruti dobili su svega 40 do 50 sati ukupne letačke nastave. Jedva dovoljno da polete, lete u formaciji i sruše se na cilj. Nisu učili slijetati, jer im to neće trebati. Nisu vježbali izbjegavajuće manevre, jer je čuvanje goriva za završni ronjenje bilo važnije. Učili su osnove zračne navigacije, kako prepoznati vrste brodova radi određivanja prioriteta ciljeva i, što je najkritičnije, točan kut i brzinu za maksimalnu štetu pri udaru. Neki su vježbali na drvenim maketama paluba nosača postavljenih na padinama brežuljaka. Instruktori su ih učili ciljati u podnožje brodske nadgrađe ili dizala na nosačima, točke na kojima bi sudar prouzročio maksimalnu unutarnju štetu. Sami zrakoplovi divlje su varirali u kvaliteti. Rani kamikaze i letjeli su standardnim lovcima poput Mitsubishi A6M0, oguljenim od obrambenog naoružanja kako bi se uštedila težina i povećala brzina. Kako je rat napredovao i zrakoplovi postajali oskudni, Japan je projektirao avione posebno za samoubilačke misije. Yokosuka MX-Y7 Ohka bio je u osnovi navođeni projektil s posadom. Mala kabina pričvršćena za raketni motor i 1200 kg eksploziva. Piloti su ga zvali Ohka, cvjetovi trešnje. Ali američki mornari zvali su ga Baka, idiot, jer se činio ludim. Nosio ga je bombarder sve do blizine cilja, a zatim bi bio otpušten da klizi prije paljenja svojih raketa za završni pad. Nakon što bi rakete upalile, Ohka je dostizala brzine do 650 milja na sat, čineći je gotovo nemogućom za presretnuti. No bombarderi koji su ih nosili bili su spori i ranjivi, često obarani prije otpuštanja svog tereta. U drugim slučajevima, kamikaze su letjeli zastarjelim dvokrilcima, školskim zrakoplovima, čak i drvenim avionima toliko primitivnim da su jedva bili vidljivi na radaru. Do kraja rata, Japan je bio toliko očajan da je gradio Shinjo, samoubilačke brodice punjene eksplozivom. I imali su planove za Kaiten, navođene torpede s posadom gdje bi pilot sjedio unutar torpeda Long Lance, ručno ga usmjeravajući u brodove. Više od 100 muškaraca poginulo je u nesrećama tijekom Kaiten obuke prije nego što je i jedan upotrijebljen u borbi. Sada razgovarajmo o tome što se događalo u satima prije misije. Ovdje psihološki užas zaista počinje. Večer prije, kamikaze piloti prisustvovali su vlastitim oproštajnim ceremonijama. Dobivali su formalne vojne pogrebe dok su još bili živi. Suborci su nazdravili za njih. Zapovjedni oficiri hvalili su njihov duh. Pisali su oproštajna pisma obiteljima, znajući da će to biti njihove posljednje riječi. Vojska je dijelila poseban papir za ta pisma, a obitelji su ih čuvale kao svete predmete. Mnoga pisma otkrivaju unutarnji sukob koji su ti muškarci osjećali. Neki su prihvatili svoju sudbinu s iskrenim uvjerenjem, pišući o časti da umru za cara. Drugi su pisali šifrirne poruke koje bi obitelji razumjele, suptilni izrazi sumnje, straha ili čak antiratnog raspoloženja prikriveni u poeziji. Vojska je cenzurirala svu poštu, pa su piloti naučili pisati na načine koji su prolazili inspekciju, dok su istovremeno prenošali svoja istinska osjećanja onima koji su ih dobro poznavali. Jutro misije, piloti su se odjevali u čiste uniforme. Neki su nosili hachimaki trake s izlaskom sunca ili domoljubnim geslima. Dobivali su seninbari, pojaseve 1000 uboda, koje su izradile njihove majke ili sestre,
pri čemu je 1000 žena svaka zašila jedan ubod kao molitvu za pilotov duh. Dobivali su posebne obroke, često sake, luksuznu hranu koju nisu vidjeli godinama. Taj posljednji obrok bio je i dar i manipulacija, stvarajući osjećaj obveze da se do kraja izvrši. Neke jedinice održavale su ceremonije na kojima su piloti pili sake iz posebnih čaša, a potom ih razbijali u znak da nema povratka. Zapovjednici su im uručivali samurijske mačeve ili druga odličja i prizivajući ratničke tradicije feudalnog Japana. Poruka je bila jasna. Ne umirujete jednostavno, pridružujete se drevnoj tradiciji žrtve. Zatim je dolazio ritual odlaska. Zemaljske posade nizale su se da ih isprate, često otvoreno plačući. Piloti su se penjali u kabine, znajući da više nikada neće dodirnuti tlo. Mehaničari su uklanjali sigurnosne elemente, ponekad čak i stajni trep, kako bi spriječili mogućnost povratka ili zarobljavanja. Ovo je imalo dvostruku svrhu. Štedilo je težinu i gorivo, ali je uklanjalo i iskušenje ili mogućnost predomišljanja. Neki zrakoplovi gorivom su bili opskrbljeni jedva dovoljno da dosegnu cilj, čineći povratak nemogućim čak i ako bi pilot promijenio mišljenje. Letovi do ciljnih područja mogli su trajati satima. Zamislite tu psihološku torturu. Sjedenje samo u skučenoj kabini, motor huči, znajući da svaka minuta leta vas približava sigurnoj smrti. Neki piloti pjevali su vojne pjesme, drugi su šutjeli. Prateći lovci pratili su ih kada je to bilo moguće, i kako bi ih zaštitili od američkih lovaca tako i kako bi osigurali da izvrše svoju misiju. Ti pratioci izvješćivali bi o tome tko je uspješno pogodio ciljeve, a tko je zakazao ili pobjegao. Sramota neuspjeha pratila je obitelji generacijama, pa je pritisak da se misija dovrši bio ogroman, čak i iznad osobnog straha od smrti. Sada, evo što ljudi često ne razumiju o samom napadu. Filmovi prikazuju kamikaze kako se zaranjaju ravno prema dolje na brodove, ali stvarnost je bila složenija i, na mnogo načina, strašnija. Američki borbeni vazdušni patroli obarali su mnoge kamikaze prije nego što su ikada dosegnuli flotu. Američki mornarički lovci rojili bi se oko njih na daljini, pokušavajući ih uništiti prije nego što se primaknu. No kamikaze i nisu bili bespomoćni, mogli su izvoditi nasilne manevre, čineći ih teškim metama. I trebali su preživjeti samo još nekoliko minuta. Oni koji su prošli pored lovaca suočili su se s intenzivnom protuzračnom vatrom samih brodova. Svaki brod u udružbi pucao bi istovremeno, stvarajući zid eksplozivnih granata i trasirne vatre. Nebo bi se ispunilo dimom i metalom. Većina kamikazea bila je razorena u toj paljbi, ali neki su prolazili. Završni ronjenje tipično je počinjalo na otprilike 6000 stopa. Piloti bi gurinali svoje zrakoplove u strmi kut, ne sasvim vertikalan, ali blizu, ubrzavajući do maksimalne brzine. Ciljali su specifične dijelove broda ovisno o kutu pristupa i vrijednosti cilja. Palube za letenje na nosačima, mostovi na razaračima, vodena linija na većim brodovima. Američki mornari izvješćivali su da su u posljednjim sekundama ponekad mogli vidjeti pilotov obraz kroz staklo kabine. Neki kamikaze i dolazili su toliko brzo da ih topnici protuzračne obrane nisu mogli pratiti. Drugi su letjeli nisko i polako, kližući vrhovima valova kako bi izbjegli detekciju radara do posljednjeg trenutka. Brzina udara tipično je bila između 350 i 550 milja na sat, ovisno o vrsti zrakoplova. Sada razgovarajmo o tome što se događalo pri udaru. Ovdje prava razornost postaje jasna. Zero lovac, natovaren bombom od 250 kg, putujući brzinom od 450 milja na sat, udara u palubu broda silom otprilike ekvivalentnom 6000 funti TNT, a kada se uzme u obzir i detonacija bombe i kinetička energija, zrakoplova, goriva i pilota. Avion ne eksplodira samo, probija. Blok motora, najtežeg dijela, probija čelične palube poput topovske kugle.
benzin se prska posvuda i pali, stvarajući trenutne požare. Streljivo unutar zrakoplova eksplodira od vrućine, šaljući krhotine u svim smjerovima. Ako je avion nosio bombe ili torpede, a mnogi su, ovi detoniraju pri udaru ili ubrzo nakon, umnažajući razaranje. Učinak na posade brodova bio je katastrofalan. USS Bunker Hill pogođen je 2 kamikazeima u roku od 30 sekundi 11. svibnja 1945. Prvi se srušio u palubu za letenje, probivši do hangarske palube, gdje su bili parkirani zrakoplovi puni goriva i naoružanja. Eksplozije i požari koji su uslijedili ubili su 346 muškaraca i ranili 264 više. Preživjeli su opisivali zidove plamena koji su se kotrljali kroz odjeljke, gutajući sve. Muškarci, uhvaćeni na otvorenom, bili su spaljeni u trenutku. Drugi zarobljeni ispod palube kuhani su živi dok se morska voda korištena za gašenje požara pretvarala u paru. Neki su skakali u ocean, samo da budu spaljeni gorivim avijacijskim gorivom koje je plutalo po površini vode. Brod je preživio, ali jedva, bio je van stroja do kraja rata. USS Franklin doživio je i gore. Pogođen kamikazeima 19. ožujka 1945. nosač je pretrpio 724 poginulih i 265 ranjenih, najviše žrtava na bilo kojem američkom ratnom brodu koji je preživio rat. Eksplozije su razderle hangarsku palubu, pokrenuvši lančanu reakciju detoniranja bombi i raketa. Paluba za letenje izvijala se prema gore od unutarnjih eksplozija. Tijela su pronađena zavarena za pregrade zbog vrućine. Čitavi odjeljci ispunili su se otrovnim dimom, gušeći one koji bi možda preživjeli eksploziju. Franklin se nagnuo 13 stupnjeva na desnu stranu, bez pokreta, s bjesnećim požarima. Da nije potonuo, smatra se čudom. Očajnički napori posade u kontroli štete, borba s požarima dok je napad iz zraka nastavljan, predstavljaju neka od najheroičnijih djelovanja u pomorskoj povijesti. No evo nečega još uznemiravajućeg. Napadi kamikazea nisu ubijali samo kroz fizičko razaranje. Psihološki utjecaj na američke mornare bio je dubok. Zamislite da ste na brodu gdje znate da neprijateljski piloti aktivno pokušavaju srušiti se na vas. Nema obrane od čiste odlučnosti. Pilot pogođen protuzračnom vatrom mogao je i dalje imati dovoljno kontrole da usmjeri svoje gorući olupinu u vaš brod. Neki ranjeni kamikaze i kabina raznešena, zrakoplov u plamenu, ipak su uspijevali srušiti se na svoje ciljeve čistom snagom volje. Američki topnici izvješćivali su da pucanje na kamikaze često nije zaustavljalo, morali ste potpuno uništiti zrakoplov ili trenutno ubiti pilota. Samo oštećivanje nije bilo dovoljno. Ovo je stvaralo atmosferu bespomoćnosti koja je trošila čak i iskusne posade. Stalni stres doveo je do borbenog umora u dosad neviđenim razmjerima. Mornari su stajali na borbenim postajama satima, ponekad danima, gledajući nebo, čekajući sljedeći napad. Napetost od znanja da smrt može stići u sekundama, bez upozorenja, tjerala je mnoge do psiholoških prekretnica. Neki muškarci odbijali su izaći na palubu. Drugi su postali katatonični. Mornarica je izvješćivala o značajnom porastu onoga što su nazivali operativnim umorom. U biti borbeni PTSP od napada kamikazea. Medicinski oficiri primijetili su da su čak i muškarci bez fizičkih ozljeda pokazivali simptome. Nekontrolirano drhtanje, nemogućnost spavanja, histerične reakcije na iznenadne zvukove. Nasumičnost napada kamikazea bila je posebno traumatičan. Nisu se mogli predvidjeti. Nije se moglo pregovarati. Nije se moglo učinkovito uzvratiti kada je pilot jednom krenuo u ronjenje. Sada razmotrimo stvarnu učinkovitost taktike kamikazea, jer brojke govore složenu priču. Između listopada 1944. i kraja rata u kolovozu 1945. kamikazei su potopili 47 savezničkih brodova,
i oštetili više od 300 drugih. Ubili su otprilike 4900 američkih mornara i ranili više od 4800. Za japanski ulog, otprilike 4000 pilota i zrakoplova, to je značajan povrat u usporedbi s konvencionalnim napadima. Statistička analiza pokazala je da su kamikazei imali oko od 15 do 20% uspješnosti pogađanja ciljeva, u usporedbi s manje od 5% za konvencionalne bombarderske napade neiskusnih pilota. No evo stvari. Uspjeh je značio različite stvari. Mnogi pogodci kamikazea nisu potapali brodove, oštećivali su ih dovoljno da ih privremeno izbace iz upotrebe. Prava vrijednost za Japan bila je poremećaj. Svaki oštećeni brod morao se povući radi popravaka. Svaki potopljeni ili oštećeni brod predstavljao je resurse preusmjerene s ofenzivnih operacija na obrambene mjere i popravke. No taktika je imala opadajuće povrate. Američke snage brzo su se prilagodile. Razvile su specijalizirane razarače radarskog stražarenja, postavljene od 50 do 75 milja od glavne flote, kako bi osigurale rano upozoravanje. Ti brodovi podnijeli su najveći teret napada, namjerno su postavljani kao žrtve, kako bi zaštitili nosače. U SS Lafay, razarač na dužnosti radarskog stražarenja kod Okinave, napadnut je od strane 22 kamikazea u 80 minuta 16. travnja 1945. 6 ih je pogodilo brod. 4 bombe udarile su ga. Lafay je preživio zahvaljujući nevjerojatnoj kontroli štete i pukoj sreći, ali 32 muškarca su poginula i 71 je ranjeno. Priče poput ove bile su uobičajene među brodovima radarskog stražarenja, koji su imali stope žrtava daleko veće od bilo koje druge vrste plovila. Američka lovačka taktika također se razvijala. Borbeni vazdušni patroli naučili su presretati kamikaze na maksimalnoj udaljenosti, često 50 milja od flote. Pilotima je naučavano da ciljaju u motor kamikaze, a ne kabinu. Mrtav pilot mogao je i dalje usmjeriti svoj zrakoplov u cilj, ali mrtav motor značio je da je zrakoplov gubio brzinu i visinu, postajući lakša meta. Doktrina brodske protuzračne obrane promijenila se kako bi naglašavala premoćnu vatrenu moć u konačnom prozoru pristupa. Brodovi su uvježbavali posade da nastave pucati čak i kada se doimalo sigurnim da će kamikaze pogoditi, jer bi čak nekoliko više hitaca moglo poremetiti njegovo nišanjenje dovoljno da izazove promašaj ili smanji štetu od udara. Sada moramo razgovarati o tome što se dogodilo s pilotima koji su preživjeli svoje misije. Jer da, neki jesu. Nisu svi napadi kamikazea bili uspješni i neki su se piloti vraćali na bazu. Razlozi su varirali. Mehanički kvarovi, nemogućnost lociranja ciljeva, vremenske prilike koje su prisiljavale na prekid misije ili u nekim slučajevima namjerno izbjegavanje. I ovdje se pojavljuje još jedan sloj užasa. Piloti koji su se vraćali suočavali su se s trenutnom sumnjom u kukavičluk. Neki su bili pretučeni. Drugi su bili izolirani. Mnogi su bili ponovo slani na misije iznova i iznova, sve dok nisu uspjeli umrijeti. Postoje dokumentirani slučajevi pilota koji su letjeli 5 ili 6 samoubilačkih misija prije nego što su konačno ubijeni. Zamislite psihološko stanje muškarca koji se pripremio za smrt, oprostio se od svih koje voli, prihvatio svoju sudbinu samo da preživi zbog okolnosti, a potom mu bude naređeno da to sve ponovi. Neki piloti namjerno su sabotirali svoje misije. Bacali bi bombe u ocean, a potom prijavljivali kvar opreme. Namjerno bi promašivali ciljeve. Ti muškarci živjeli su u stalnom strahu od otkrivanja, jer kazna nije bila samo smrt, bila je smrt nakon javnog poniženja i sramote za njihove obitelji. Nekoliko pilota javilo se u desetljećima nakon rata da prizna kako nikada nisu namjeravali umrijeti i aktivno su izbjegavali borbu kada je to bilo moguće. No o tome nisu mogli govoriti godinama, čak i nakon što je rat završio, jer je sramota u japanskom društvu bila prevelika. A onda su tu bili instruktori.
Instruktori obuke kamikazea suočavali su se s vlastitim psihološkim paklom. Učili su mlade muškarce, često tinejdžere, kako učinkovito ubiti sami sebe. Gledali su kako razred za razredom nestaje na misijama za koje je svima bilo jasno da su jednosmjerne. Neki instruktori izvješćivali su da se osjećaju kao krvnici. Drugi su to racionalizirali kao nužnost za nacionalni opstanak. Barem jedan oficir za obuku počinio je samoubojstvo zbog krivnje, nesposoban podnijeti slanje sve više mladih muškaraca u smrt. Japanska vlada i vojska išli su u izvanredne dužine kako bi proslavili kamikaze pilote radi održavanja morala i regrutiranja. Državni mediji prikazivali su ih kao božanske heroje koji se uzdiču u božanstvo pri smrti. Svetište Yasukuni obećavalo je enshrinement njihovih duhova uz najvladarije japanske ratnike. Škole su učile djecu da idoliziraju kamikaze pilote. Propagandni filmovi prikazivali su pilote kako se smiješe i oduševljavaju, žudne za čašću žrtve. No privatna pisma i dnevnici govore drugačije priče. Pomirio sam se sa svojom sudbinom, ali ne mogu reći da sam sretan zbog toga, napisao je jedan pilot. Ovaj rat je pogreška, ali moram ispuniti svoju dužnost, napisao je drugi. Ti glasovi bili su potisnuti sve do dugo nakon završetka rata. Kult kamikazea proširio se izvan pilota. Do sredine 1945. Japan je obučavao kamikaze ronioce da plivaju prema brodovima s eksplozivom privezanim za tijela. Razvili su kamikaze patuljaste podmornice. Planirali su masovne kamikaze napade jedriličarima koristeći trupe naoružane samo ručnim bombama i eksplozivima. Vojska je čak izradila planove za kopnene kamikaze napade ako bi Amerikanci napali matične otoke, civili naoružani bambusovim kopljima i eksplozivima, s uputama da se bacaju pod tenkove. Filozofija je metastazirala od očajne taktike u genocidnu nacionalnu strategiju. Sada razgovarajmo o tome što je okončalo program kamikazea. Nisu to bile američke obrane, premda su postale sve učinkovitije. Nije to bilo japansko prepoznavanje ograničenja taktike. Bile su to atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki, praćene carevom objavom predaje 15. kolovoza 1945. Čak i tada, neki kamikaze piloti odbili su to prihvatiti. Nekoliko ih je napadalo savezničke brodove u danima nakon što je predaja objavljena, nesvjesnih ili nevoljnih da vjeruju da je rat završio. Posljednji kamikaze napad dogodio se upravo 15. kolovoza, samo satima nakon carevog emitiranja. U neposrednom poraću, Japanov odnos prema nasljeđu kamikazea bio je složen. Neki su htjeli zaboraviti, krenuti dalje od sramote taktike očaja. Drugi su htjeli odati počast žrtvi pilota, bez obzira na ishod rata. Istina, kao uvijek, bila je složena. Ovi nisu bili čudovišta. Bili su mladi muškarci, prosječne dobi, 23 godine, uhvaćeni u okolnostima izvan njihove kontrole, pod pritiskom kulture, dužnosti i izravnih naredbi na djelovanje koje danas teško razumijemo. Amerikanci koji su se borili protiv njih imali su mješovite osjećaje. Poštovanje prema hrabrosti pilota miješalo se s užasom od fanatizma potrebnog da se namjerno sruši u brod. Mnogi američki mornari izvješćivali su da su nakon rata teško mogli mrziti kamikaze pilote pojedinačno. Ti muškarci bili su žrtve vlastitog vladajućeg očaja. Mržnja je bila rezervirana za japansko vodstvo koje je implementiralo takvu politiku. Poslijeratne istrage otkrile su koliko su mnogi kamikazei bili mladi. Neki su imali samo 17 godina. Studenti su bili izvučeni iz škola i slani u smrt s minimalnom obukom. Trošenje mladih života, povrh svih ostalih rasipanja rata, činilo se posebno tragičnim. Japan nije izgubio samo 4000 potencijalnih pilota, nego 4000 budućih liječnika, učitelja, očeva, inovatora, generacijski talent koji je progutao propadajući ratni napor. No možda je najuznemirujuće otkriće došlo od istraživača koji su desetljećima kasnije proučavali japanske vojne dokumente.
Taktike kamikazea razmatrane su za usvajanje već 1943. ali su ih stariji zapovjednici odbacili kao barbarske i neučinkovite. Tek kada je situacija postala doista beznadna, one su implementirane. Ovo znači da je japansko vodstvo znalo da je rat izgubljen čak i dok je slalo te muškarce u smrt. Kamikazei nisu bili put prema pobjedi. Bila je to odgađajuća taktika, kupovanje vremena za... Što? Nije bilo plana. Nije bilo krajnjeg cilja. Samo nada da će Amerikanci nekako pregovarati o miru umjesto da zahtijevaju bezuvjetnu predaju. Nasljeđe fenomena kamikazea proteže se izvan Drugog svjetskog rata. Taktika je utjecala na strategije samoubilačkih bombaša korištene od raznih skupina u kasnijim sukobima. Psihologija mučeničkih operacija, korištenje društvenog pritiska za regrutiranje napadača, veličanje smrti za neki cilj. Svi ti elementi pojavili su se u taktici kamikazea i pojavili su se opet u različitim oblicima u narednim desetljećima. Vojni psiholozi i povjesničari proučavaju program kamikazea kako bi razumjeli kako se obične ljude može uvjeriti da izvrše samoubojstvo za političke ili vojne ciljeve. Lekcije su mračne, ali neophodne za razumijevanje ljudskog ponašanja u ekstremnim okolnostima. Danas možete posjetiti Muzej mira u Hiranu za kamikaze pilote u Japanu. U njemu se čuvaju pisma, osobni predmeti i fotografije muškaraca koji su letjeli na samoubilačke misije. Hodanje kroz njega je trijezno iskustvo. Lica na fotografijama toliko su mlada, pisma toliko ljudska, puna zabrinutosti za obitelj, izraza ljubavi, strahova slabo prikrivenih kao hrabrost. Nemoguće ih je vidjeti kao fanatike kada čitate 19-godišnjaka koji piše svojoj majci, ispričavajući se što nije bio bolji sin, obećavajući da će je zaštititi u smrti kao što to nije mogao u životu. Jedno pismo posebno progoni posjetitelje. Pilot je pisao svojoj maloj kćeri, znajući da je premlada da ga zapamti. Opisao je kakav otac bi se nadao da će ga ona zamisliti. Rekao joj je da bude dobra, da bude jaka, da poštuje svoju majku. Rekao je da leti kako bi zaštitio njenu budućnost, kako bi zaštitio Japan od invazije, premda je znao da tu budućnost nikada neće sam vidjeti. Pismo završava. Kada budeš dovoljno stara da ovo razumiješ, znaj da te je tvoj otac volio više od vlastitog života i da je sve što je činio s nadom da ćeš ti živjeti u boljem svijetu od onoga koji on ostavlja za sobom. Užas od toga da ste kamikaze pilot nije bila samo smrt. Bila je to spoznaja da je vaša smrt organizirana, naložena i učinjena nepojmljivom od strane upravo tog društva koje ste umirali štititi. Bila je to kompresija cjeloživotnih izbora u jednu prisilnu odluku. Bila je to militarizacija kulturnih vrijednosti, časti, dužnosti, lojalnosti, obiteljske obveze u mehanizme samouništenja. I možda najstrašnije od svega, bila je to spoznaja da je vaša žrtva, koliko god bila hrabra, koliko god bila iskrena, bila u osnovi uzaludna. Japan je ionako gubio rat, letjeli vi ili ne. Umrli biste ni za što, osim da odgodite neizbježno za dane ili tjedne. Ako ste stigli do ovdje, napišite kamikaze u komentarima i razmislite o pretplati. A sada pogledajte ovaj sljedeći video gdje istražujemo još jedno mračno poglavlje povijesti Drugog svjetskog rata, koje je zauvijek promijenilo ratovanje.